Dobar vam večer, vrijeme za VTV dnevnik iz kojeg izvajamo. Blagdan je svih svetih, građani obišli posljednja počivališta svojih najmilijih. Gradonačelnik Jakšić osvrnuo se na najznačajnije projekte te najavio program proslave 668. rođendana Koprivnice. Od ponedjeljka bogat program mjeseca Međimurske popevke. Blagdan je svih svetih, dan kada obilazimo posljednja počivališta svojih najdražih i prisjećamo se svih onih koji više nisu s nama. Brojni su vjernici danas prisustvovali misnim slavljima. U crkvi Dobrog pastira u Varaždinu misno slavlje predslavio je varaždinski biskup monsignor Bože Radoš. Brojni su građani na Blagdan svih svetih i ove godine na Varaždinskom groblju obišli posljednja počivališta svojih najmilijih, a svjetlost tisuće svijeća i lampiona ponovno je obasjala jedno od najljepših groblja u Europi. Posljednje je to počivalište brojnih Varaždinaca, stoga i ne čudi već uobičajena gužva i veliki broj onih koji su stigli na ovo mjesto utjehe. Građani su obišli grobove svojih pokojnika na Varaždinskom gradskom groblju, ukrasivši ih cvijećem i zapalivši svijeće i lampione, te se u tišini i spokoju još jednom prisjetili svojih najmilijih. Jednako tako mnogi su upalili lampione i kod središnje križa na Varaždinskom groblju, kako bi odali počast svim onim nepoznatim sugrađanima koji su završili svoj ovozemaljski put. Poruku okupljenim vjernicima povodom današnjeg dana na misnom je slavlju u crkvi Dobrog pastira uputio i varaždinski biskup monsignor Bože Radoš. Svetkovina svih sveti, za nas je poseban blagdan, to je blagdan, čini mi se, proljeća. Danas imamo tako lijepo vrijeme i mnogi su danas kazali da je današnji dan kao proljeće, ma ne samo u ovom vanjskom smislu riječi, nego i u onoj poruci koju svi sveti sa sobom nose. Uvijek valjen. Svi sveti sa sobom nose. Mnogi će kazati da su sveci jedno novo proljeće crkve. Govore o životu, o novome životu, o početku, o lijepom životu. Pa i današnji dan nam govori o lijepom životu. Ako gledamo ono izvana, mnogi će doći, donijet će cvijeće kao da je vrhunac proljeća. Zapravo u svim svetima mi njegujemo taj novi život, novo proljeće koje dolazi od Gospodina. A tko su to oni koje mi danas želimo staviti pred sebe? To je, kako nam kaže riječ Božja, danas to je nepregledno mnoštvo. U tom nepreglednom mnoštvu koji se danas okuplja i kojega vidimo u nebeskom Jeruzalemu, koje je slika nebeske crkve, proslavljene crkve, su mnogi koji su i zapisani u našim kalendarima. To su i oni koji nisu nigdje zapisani, osjeća trajno u šutnji, ali su u tom nepreglednom mnoštvu. To su i oni koji su dio naše obitelji. Nema naše obitelji da nema nekoga tko je tamo, a mi vjerujemo da su svi tamo jer su na putu da budu tamo. To su i oni koji nisu Krista za zemaljskog života upoznali, ali su slijedili sve ono što je Krist u njihovu dušu zapisao i ima poseban odnos prema njima. To je jedno nepregledno mnoštvo, oni koji su proslavljeni, a kad govorimo o njima u mnoštvu, onda možemo kazati da smo i mi dio toga mnoštva, jer i mi vodimo putem svetosti i danas posebno želimo i mi biti dionici života, lijepoga života, onoga života kojega poistovjećujemo sa proljećem, sa cvijećem. Na sutrašnji dušni dan ili dan svih vjernih mrtvih, vjernici se prisjećaju svih svojih dragih pokojnika, za njih pale svijeće na grobovima, prisustvuju svetoj misi, povezujući se tako svojim molitvama s njima. Izraz je to kršćanske nade i vjere u zagrobni život. Kao da smo već počeli govoriti o dušnome danu, odnosno o danu svih vjernih mrtvih. Ovo nepregledno mnoštvo je mnoštvo i onih koji su bili dio našega svijeta, naše obitelji, iz svih krajeva svijeta, iz svih naroda, iz svih staleža, a nama tako zanimljivi i tako bliski, jer je to i dio onih koji su živjeli s nama. Mi vjerujemo da su oni završili svoje zemaljsko putovanje i da su kod Gospodina našli svoj dom, jer ovo zemaljsko putovanje je bilo putovanje prema nebu. Mi osjećamo kad god dođemo na groblje, kad god stavimo pred sebe svoje drage, da oni nisu dolje u grob u onim kostima, nego da je njihov život u Bogu, da su djeca Božja, a oni koji su djeca ljubavi nikada ne umiru, nego u Bogu imaju život.
Svete mise i tijekom sutrašnjeg dana služit će se u crkvama diljem Varaždinske biskupije, a bit će to ponovno prilika da se vjernici uz cvijeće kojima su okitili grobove obasjane svjetlom svijeća i lampiona prisjete onih koji su im obilježili živote i u njima ostavili neizbrisive tragove. Bliži se rođendan grada Koprivnice. Tim povodom s gradonačelnikom Mišelom Jakšićem razgovarali smo o ovogodišnjem programu proslave Dana grada, ali i o plasmanu u finale natječaja za nagrade najbolji grad i to u dvije kategorije, Eco City i Smart City. Agenda grada je već 15-20 godina zeleno, održivo, održiva mobilnost i sve što radimo kroz naše projekte ide u tom smjeru. I ono što me jako veseli je da prije 10-15 godina je to bilo ono dočekano maltene s porugom. Sad ćemo se mi to igrati s nekim sortiranjem, sa nekim zelenim otocima, sa električnim bicikličima, ovo ono. Danas je to nešto što je must have, što je došlo kao takvo i sad sva ta odricanja, sav rad na tim projektima, neću reći da dolazi na naplatu, ali dolazi pod široki spektar reflektora, kamera i svega ono ostaloga i drago mi da je Koprivnica prepoznata kao definitivni lider u Republici Hrvatskoj kad se priča upravo o tom zelenom održivom. Proglašenje se očekuje u prosincu, tako da uskoro ćemo zapravo, eto, znati da ćemo uskoro. Tako je. No, bliži nam se i proslava Dana grada Koprivnice. Povodom toga, evo, tradicionalno je predstavljen i 21. po redu Koprivnički godišnjak. Hoćemo to prokomentirati malo? Pa prije svega veliko zahvala cijelom timu koji je radio na Koprivničkom godišnjaku, predvođenom Ivanom Ledinski-Cvetković. Stvarno su odradili sjajan posao i usudio bi se reći da je ovaj najbolji godišnjak ikad. Isto tako veliko hvala cijelom mom timu, cijelog sustava grada, jer da nema njih, da nema njihovog rada, truda, srca, projekata koje smo zajedno proveli, ne bi imali što staviti u godišnjak. A sada vidimo na jednom mjestu koliko je toga napravljeno, ali i koliko toga nam dolazi u vremenu koje je pred nama. Velika zahvala ide svim građanima Koprivnice, svim klubovima, udrugama, ostalim institucijama, gospodarstvu, jer bez isto tako njihovog rada, njihovog truda, svega onoga što su nama ostavile neke generacije kao temelj, ne bismo mogli raditi sve ove iskorake koje Koprivnica radi, tako da svima veliko hvala i nek nam je svima sretan 668. rođendan naše Koprivnice. Ulazimo u to vrijeme proslave Dana grada, tu ću sad morat malo baciti oko na papir da nešto ne zaboravim. Godišnjak smo isprezentirali, 29.10. u utorak u Galeriji Koprivnica imamo otvaranje izložbe zbirka Smiljanić suvremene umjetnosti, jedno doista top kulturno događanje i jedna doista zbirka koja je zbirka koja se ne bi posramio ni grad Zagreb, a mi ju imamo prilike imati i vidjeti u našoj Koprivnici. Subota 2.11. ono klasično i tradicionalno druženje na Koprivničkom trgu, Koprivničkim trgovima, uz kavu, uz čaj, uz prodaju jabuka, uz donacije, uz nastupe naših vrtića, naših škola, prezentaciju naših OPG-ova, naših klubova. Dakle, stvarno će drugoga u subotu cijela Koprivnica živjeti u tom jednom prazničnom ritmu Dana grada. Na večer nas čeka veliki koncert Doris Dragović u gimnazijskoj sportskoj dvorani. 4.11. u ponedjeljak je svečana sjednica povodom Dana grada. Na večer je opet u Domoljubu veliki koncert Zvijezdana Ružića. Također tradicionalno Bijela noć grada Koprivnice gdje su se uključile naše trgovine, naši obrti sa posebnim pogodnostima za Koprivničanke i Koprivničance i naše goste. 7.11. u četvrtak u dvorani Domoljub kazališna predstava teatra Exit San Ivanske noći. 9.11. u subotu u Domu mladih svečani program naših mažoretkinja Sretan ti rođendan najljepši moj grade. I 10.11. u nedjelju velika međunarodna atletska utrka grada Koprivnice. U Riznici Međimurja predstavljen je program obilježavanja mjeseca Međimurske popevke. Središnji dio proslave bit će 28. studenog, na dan koji je Županijska skupština Međimurske županije proglasila Danom Međimurske popevke. UNESCO je 28. studenoga 2018. godine Međimursku popevku uvrstio na svoju reprezentativnu listu nematerijalne baštine čovečanstva, čime je dobila zasluženo mjesto u svijetu. Tri udruge koje su krenule u to je udruga Lidije Bajuk, Matapur, koju je u to vrijeme imala kulturno-umjetnička udruga Seljačka sloga iz Nedelišća i zajednica Hrvatskog kulturno-umjetničkih udruga su bili oni koji su pokrenuli cijeli proces ovoga
Međimurske popevke, da dođe prvo da postane materijalno dobro Republike Hrvatske, a onda cijeli proces koji je Ministarstvo kulture, ali uz našu podršku Međimurske županije i svih institucija i udruga na području naše županije napravilo da bismo te 2018. godine konačno došli na taj reprezentativni popis UNESCO-ve materijalne kulturne baštine. Prvo ja ću reći da je Međimurska popevka neraskidivi dio osobnosti svakog Međimurke i Međimurca, svakog onog koji voli naše Međimurje, i dio je možda najvrijedniji dio našeg identiteta. A identitet je najvrijedniji dio što nosimo u sebi, sa sobom i što ostavljamo u nasljeđe budućim generacijama. Čuvari baštine, Međimurska županija, kulturne ustanove i institucije te odgojno-obrazovne ustanove svom su narodnom blagu ove godine posvetili veći dio studenog. Mjesec Međimurske popevke od 4. do 29. studenog donosi raznovrsan program na više lokacija. Program započinjemo u Muzeju Međimurja Čakove 4. studenog, to je već idući ponedjeljak, sa otvorenjem dviju izložbi, Fenomen u dva stiha, Bećarac, dakle još jedan napjev koji se nalazi na UNESCO-voj listi u korelaciji sa Međimurskom popevkom. Dakle, autorica Međimurske izložbe o Međimurskoj popevki je naša viša kustosica i voditeljica etnografskog odjela Janja Kovač, a Fenomenu dva stiha Bećarac izložbu pripremit će za nas Mario Katić iz Muzeja Bećarca u Pleternici. Nakon otvorenja izložbe zatim nastavljamo program sa okruglim stolom na temu glazbena baština na UNESCO-ovim listama. Muzej Međimurja Čakovec ponudit će školama i ostvarit će i opet suradnju sa školama tijekom čitavog tjedna, 5 dana, od ponedjeljka do petka, od 25. do 29.11. u čak 2 termina dnevno. Biti će održavana predavanja i radionice na temu Međimurske popevke. U subotu 16. studenog u sportskoj dvorani osnovne škole Dubrava bit će održan memorijal Deca moja deca uz koncert ansambla Lado. Posebno će svečano biti 28. studenog, na dan koji je odlukom Županijske skupštine Međimurske županije proglašen danom Međimurske popevke. On će se obilježiti prigodnim programima u školama, vrtićima i muzejima diljem najsjevernije županije. Središnji dio programa bit će održan u večernjim satima u riznici Međimurja te u Centru za kulturu Čakovec. Prvo će biti predstavljanje knjige Međimurska popevka Blago čovječanstva ovdje u riznici Međimurja, a onda u 20 sati je taj veliki koncert u večer Međimurske popevke. Dakle, izvođači su Cecilija Merkač Hudopisk, Cinkuć i Patricija Juračić, dakle Centar za kulturu je organizator koji se evo aktivno uključio. Taj 28. studenog, kad će biti jedan prekrasan koncert i promocija knjige koja je samo za tu priliku i odštampana i bit će zapravo darovana svakome onome ko posjeti koncert, da budete zapravo dio toga, i taj koncert u Centru za kulturu će se uz Međimursku županiju i sve naše kulturne institucije i ustanove odvijati i pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske. Dio programa odvijat će se u Zagrebu. U sjedištu Matice Hrvatske uz nastup međimurske glazbenika bit će predstavljena knjiga Antologija međimurske popjevke, čiji su autori Stjepan Hranjec i Branimir Magdalenić. Ova je knjiga dobila najvišu nagradu Matice Hrvatske na državnoj razini. Koja je zbilja velika antologija na 600 stranica, gdje su sakupljene pjesme koje su na festivalu Međimurske popjevke pjevane u ovih 40 godina. I istovremeno je riječ o knjizi od nevjerojatnog značaja za povijest i identitet Međimurja i priručniku svih kuduva s Međimurja. Program završava 29. studenog predavanjem Lidije Bajuk na temu Međimurske popjevke, koje će biti održano u dvorani Riznice Međimurja. U okviru mjeseca Hrvatske knjige u Varaždinskoj gradskoj knjižnici i čitaonici Metelo Žegović održana je dodjela nagrade Zvonko Milković za najbolju knjigu pjesama s intimističkom i ili zavičajnom tematikom. Svečana dodjela nagrade Zvonko Milković održana je 6. put, a ove se godine na natječaj koji su utemeljili Gradska knjižnica i čitaonica Metelo Žegović Varaždin i ogranak Matice Hrvatske u Varaždinu javilo 30 autora.
To je nacionalna nagrada, to nije lokalna nikakva nagrada, jer nije bio Milković lokalni pjesnik, nego nacionalni pjesnik. I drugo, to nije bilo kakva nagrada, jer se svake godine prosječno 30 knjiga se prijavljuje na taj natječaj, a to isto nije malo. Ja se ne sjećam koliko ima natječaja, književnih natječaja u Hrvatskoj danas, na koje stiže po 30 naslova. E, a Milković dobiva po 30 naslova, što isto je jedna činjenica koju treba uvažiti. Stručno ocjenjivačko povjerenstvo u sastavu Ernest Fischer, Bertino Bartolec i Tomislav Ribić odabrali su 5 finalista natječaja, a ovogodišnji laureat istaknuti hrvatski književnik Stjepo Mijović-Kočan za zbirku pjesama 101 zvonin u izdanju Matice Hrvatske. Ono što je vrlo zanimljivo spomenuti s tim u vezi, Stjepo Mijović-Kočan nisam siguran da je do sad dobio i jednu književnu nagradu, a zaslužio je bar 10. S obzirom na one sve koji su dobivali književne nagrade. Pa mi je toliko draže što je upravo dobio ovu, pa mogu reći, ekskluzivnu i uglednu nagradu. Ja mu čestitam i ovom prigodom, a želim i Gradskoj knjižnici i Ogranku Matice Hrvatske da se ovaj natječaj obnavlja. 101 zvonin zbirka je soneta, a podijeljeni su u nekoliko manjih tematskih ciklusa. Razlika između zvonina soneta koji se pisao u renesansi, Petrarkini, recimo, ostala je forma Petrarkina soneta, dvije kvatrine i dvije tercine, sa rimom A, B, B, A, tercine se slobodnije rimuju uvijek. Dakle, forma je ostala, ali sadržaj je potpuno otvoren. Ja sam prije ove knjige imao knjigu zvonina, soneta, sonet Svinjcu i Kati, naravno, zbog ovoga Svinjcu. Tadašnji izdavač je odbio tiskati moju knjigu, pa sam je tiskao kod drugog izdavača. A to je zapravo razbijanje klasičnog uvjerenja da se soneti, posebno petrarkistički, pišu isključivo o ljubavi. Ja pišem čak i o Svinjcu. Dakle, potpuno razbijam tematski sonetnu formu i pišem o svemu što mogu pisati. Nema teme koja nije pod moje pero došla. Logično je pitanje što u ovim avantgardnim Everything Goes poetikama, što se može još 2024. godine reći sonetom. Znamo, prva teoretika soneta napisana je 1332. godine, Antonio Tempo, a do tada je sonet postajao punih 100 godina i Sicilije, on se širio diljem Europe pa i do same Engleske, znamo za sjajne Shakespeareove sonete. Što i kako može sonet ponovo biti, kako su ga nekad zvali, dolce stil novo, dakle jedan novi stil? Otkrio nam je pobjednik ove godine, laureat Stjepo Mijović-Kočan, već u svojem drugom retku prve pjesme dao je definiciju, dakle snaga, disciplina mašte i zanat i zakon akribije. Dakle, ako je sjajna mašta i ako se ta mašta zna poetski artikulirati, sonet uvijek može biti svjež. Sonetu uz poznatu vanjsku formu ima i unutarnji zakonik, mora pričati priču, dodaje Bartolec, a to je ono što je ponudio laureat. On zapravo za sonet koristi potpuno unikatan izraz zvonin. Zašto? Soneto je talijanski izraz za sonet koji znači zvuk, međutim on traži zvono, on traži ovim svojim pričama kroz 101 sonet nešto alarmantno, budući da sve što se zbiva oko nas u ovom trenutku jest alarmantno i to ova knjiga od prvog do posljednjeg soneta nudi, čak i samim među naslovima u tih 5 poglavlja gdje koristi kolorite crven, bijeli, plavi i konačni onaj kolorit koji ga sam naziva mrkim. Već to dovoljno govori o samim motivima i temama ovih soneta. No, da ne bude sve gorko u ovim sonetima, vrlo inteligentno, vrlo lijepo, vrlo rafinirano naš laureat koristi za tu polemiku, za tu priču od prvog do zadnjeg soneta stanovitu kontesu. I to ima taj prizvuk 1940. Konavli,
rođen naš autor, ima taj i zavičajni, intimistički prizvuk. Ove godine natječaj bio međunarodnog karaktera, s obzirom na to da su na natječaj pristigla djela hrvatskih autora izdana u Beogradu i Njujorku. Program je sufinanciran sredstvima Ministarstva kulture i medija. Mališanima iz dječjeg vrtića Čarolija iz Maruševca predstavljena je boanka Okusi i mirisi Varaždinske županije, a okušali su se u izradi hajdinih makaruna. Varaždinska županija osmislila je projekt kojem je cilj upoznati najmlađe, odnosno djecu predškolske dobi, s tradicionalnim proizvodima i autohtonim pasminama Varaždinske županije, a riječ je o edukativnoj bojanci Okusi i mirisi Varaždinske županije, koja je ovaj put predstavljena mališanima dječjeg vrtića Čarolija iz Maruševca. Osim što su se upoznali s bojankom, mališani su se okušali i u memori igri lokalci Varaždinske županije, te su zajedno sa svojim odgojiteljicama i članicama tamošnje udruge Maruša sudjelovali u izradi hajdinih makaruna. Već dugi niz godina provodimo projekat Okusi i mirisi Varaždinske županije na jedan jednostavan način, interesantan našim najmlađima. Želimo im približiti tradicionalne proizvode i autohtone pasmine. Ove godine je bojanka doživjela redizajn jer do sad je bila prilagođena djeci predškolskog uzrasta, a sad smo obuhvatili sve vrtićke uzraste. Vjerujem da će im biti interesantna i da će na taj način usvojiti zdrave prehrambene navike kako bi u budućnosti bili potrošači domaćih proizvoda. S tim projektom ćemo nastaviti i dalje, međutim, osim bojanke, danas prezentiramo i memory igru lokalci Varaždinske županije, gdje također na jedan jednostavan i zanimljiv način naše djeci želimo približiti svo bogatstvo tradicije Varaždinske županije. Hajdini makaruni tradicionalno je jelo zaštićeno jamstvenim žigom. Hajdini makaruni su zaštićeno tradicionalno starinsko jelo Maruševca. Znači, predstavlja jednu kulturnu baštinu našega kraja. Evo, pravi se od jednostavnih namirnica i evo, udruga žena je zaštitila, tako da evo, ostaje na čast nama, na općini Maruševac i našim mlađim generacijama. Osnovne sastojci su heljdino brašno i nešto oštrog brašna. Imamo malo masti, malo soli, mjesi se s vodom, malo tvrđe tijesto. Kuha se, reže se prije toga se reže na kockice, znači izvorna tjestenina, i kasnije dok je kuhano začini se našom kosanom mašću po domaći, kako mi velimo, i to je onda začijalo, velimo. Može se poslužiti samostalno uz prilog nekom jelu ili obrok može biti gotov i tako se, znači, jesti kako su to nekad jeli i naše stare. Predsjednica udruge Podbojec napomenula je kako udruga kroz svoje aktivnosti nastoji očuvati tradiciju Maruševečkog kraja, a posebno ih veseli kada tu tradiciju mogu prenijeti na najmlađe. Naši stari su to prenašali nama, a mi se trudimo prenašati to mlađim generacijama. Evo, djeca su spužvice koje upijaju i jako vole surađivati s nama, to nije prvi put. I naravno da je važno da će oni vjerojatno to sačuvati, ponoviti i prenijeti nekome od svojih ukućana i naravno raditi doma. Ravnateljica dječjeg vrtića Matea Dugalić pohvala se dosadašnjom dobrom suradnjom s udrugom žena Maruša te Varaždinskom županijom, koja im je omogućila bojanke. Ovo nam je druga suradnja. Prvi put smo mi posjetili udrugu žena Maruša. Naučili smo puno. Ovaj put smo ih uspjeli ugostiti u vrtiću. Jako nam je drago zbog toga. Tim više jer smo seoska sredina i znam koliko je to važno našoj djeci ovaj tradicionalni način pripreme hrane. To još uvijek viđaju doma sa svojim bakama, sa mamama, tako da i u vrtiću prilagođavamo prehranu tome i samim time mislimo da im je to još uvijek jako važno. Bojanke su napravljene izvrsno, imaju svoj zadatak zapravo i kao poticaj predškolcima. Drugo, nas potaknulo na neke nove ideje i odgojitelje u radu, i zahvalni smo zapravo svaka ova suradnja. Kad djeca dobiju nešto, već to na drugačiji način gledaju nego da im je nametnuto. Tradicionalna jela i autohtoni proizvodi Varaždinske županije nadaleko su poznata i priznata.
20 proizvoda je zaštićeno bilo na europskom nivou ili na nacionalnom nivou i to nas svrstava na visoko drugo mjesto u odnosu na ostale županije po broju zaštićenih proizvoda. Nije dosta samo zaštititi, iznimno je bitno raditi na prijenosu znanja i vještina kako bi se ta tradicija proizvodnje nastavila i kako bi mlađe generacije imale uvid u ono što se proizvodi i kako bi znale nastaviti proizvodnju. Na predstavljanju Bojanke bio je i pročelnik Upravnog odjela za poljoprivredu i zaštitu okoliša Varaždinske županije Dragutin Vincek. Bilo je to sve za danas. Ugodan vam nastavak ovog produženog vikenda i doviđenja do sutra.